Došao sam da betlam svoga novog protivnika, ali kako vidim ovdje nema onog lika. Zove se Master, prije rekao bi Bruce Alter. Još čujem da mali sere u gaće, čekam cijeli dan da me prozove. Došao sam na battle, čovjek bježi kroz prozor. Ej, ne znam šta da kažem, ma jebat mu mater. Dosta 4 lajna, dalje mogu šutit. Ovdje ne treba ni sudit. To je to, yo, peace.